Republika Srpska je simbol borbe, istrajnosti i slobode. Kao takvu je moramo voljeti, braniti i slaviti, ističe Zvorničanin Mlađan Petrović, čiji je sin Mile 1994. godine za slobodu svog naroda dao život. Došli smo da označimo ovaj dan koji nam je mnogo značajan za Republiku Srpsku. Ona je stvorena sva u krvi i ugrađen temelj Republike Srpske na današnji dan. Zvorničan je svjesni značaja današnjeg dana. Mir je jedina želja, a ponos jedino osjećanje. 9. januar najveći je dan u novijoj istoriji srpskog naroda na ovim podnevnjima i kako vrijeme bude prolazilo, bit ćemo sve svjesni njegove važnosti i značaja za srpski narod u Republici Srpskoj. Za nas sve borce, to je veliki dan i mora dugo, dugo da se pamti. 9. januar je dan kada sloga, ljubav, poštovanje i sjećanje moraju biti iznad svega. Ovaj današnji dan i narednih godina dok smo živi i naša pokoljenja će obilježavati ovaj dan, jer je Republika Srpska postala jedna trajna tvorevna i tako će ostati. Da smo obavezni da se sjetimo svih onih koji su najzaslužniji za stvaranje Republike Srpske. Da se ne sjećamo samo na današnji dan, nego svih ovih dana u godini. Krvlju natopljena, životima odbranjena, u srcima nošena, vječno slavljena i trajna. Ovakvom porukom se proslavlja ime otadžbine u Zvorniku.